Pa vezano uz posljednje napise i sve ovo što se govori o povijesnom brodu Istranka, možemo reći kako Hrvatski pomorski muzej Split dugo godina skrbi, odnosno nastoji spasiti kulturno dobro, taj posljednji brod koji je nama preostao od austrijske ratne mornarice na Jadranu i općenito austrijske ratne mornarice koje imamo. Sada nešto pojačana je aktivnost, odnosno interes za rješavanje ove situacije. Da li za njeno rješavanje ili za neku javnu medijsku prisutnost, možemo donekle povezati sa nekim političkim kampanjama koje sada kreću u ovo vrijeme, s obzirom i to da nam se bliže izbori. Ono što mi sa svoje strane kao institucija možemo reći da brod nije se potopio jučer ni prekjučer, niti on doslovno da tako kažem potopljen. On je polegnut na bok, gdje je to stanje bilo poznato i krajem prošle 2019. godine, i kada su poduzeti određeni koraci da se to stanje pokuša popraviti, odnosno da se ona izvodi na suhi vez. Najprije najviše sluha je pokazala Splitsko-dalmatinska županija na čelu sa gospodinom Čogiljom, pročelnikom odjela za pomorstvo u našoj županiji, koji je osigurao i dio sredstava. Nažalost, nije to bilo dostatno za cijeli taj postupak koji je dosta skup. Naravno, treba angažirati dizalice, treba ronioce i naravno smještaj, odnosno suhi vez. Zašto sve skupa to treba ubrzati? Iz razloga što uistinu ne možemo sporiti da brod ubrzano propada na ovakav način, da stanje ne može biti nikako bolje.